zadatak je smiješni ljudska sudba. Ljudski život, snoviđen je strašno. Čovjek izgnat za vrata čudestvah. On sam sobom čudo sačinjava. Čovjek bačen na burnu brežinu, tajnom rukom smjeloga slučaja. Siromašan, bez nadziratelja. On se sjeća prve svoje slave. On snijeva presretnje blaženstvo. Ali njegovi snovi i sjećanja kriju mu se jako od pogleda. Bježe hitro u mračnim vrstama u ljetopis opširni vječnosti. Čovjek bačen pod oblačnu sferu, primal ovdje oba začatija. Jel mu ovdje dvostruka kolijevka? Jel mu zemlja tvorcem određena za nakazu kakvu tajinstvenu, al nagradu burnu i vremenu, al rasadnik duhovnog blaženstva? Ovo je najviša tajina i duhovne najstrašnije bure. Ovoga su u grobu ključevi. Čovjeku je sreća nepoznata. Prava sreća, za kom vječno trči. On joj ne zna mjere ni granice. Što se više k vrhu slave penje, to je viši sreće neprijatelj. Proljeće je kratko, znojno ljeto za njime sljeduje, smutna jesen i ledena zima. Dan za danom vjenčaje se tokom, svaki našom ponosom mukom. Nema dana koji mi želimo, nit blaženstva za kojim čeznemo. Ko će vjetar ludi zauzdati, kol pučini zabranit kipjeti, ko
pol granicu želje naznačiti. Priviđenje nije. Duša ljudska jeste besamrtna. Mi smo iskra u smrtnu prašinu. Mi smo luča tamo obuzeta. S točke svake pogledaj čovjeka. Kako hoćeš sudi o čovjeku. Daj mi čojku, čovjek je najviša. Slabe i malene iskre među sunce plamteće svjetove što bogatstvom lučah besmrtnih potapaju prostor i mirove. Da, iskra je svjetlost porodila. Na vrh gore tron se gordi visi i planina prevječnog cara. Vječnost je ovdje kolijevka. Ovdje se je ona okrunila svetom rukom velikoga tvorca. Odavde je prva iskra sjekla i svjetlosti oblik pokazala. Ovdje su se mrske mračne sile u komade grdne razdrobile. Odavde se sa svjetlošću prva svemu biću nasmijala zora.
Yeah.